Požega prije 20 godina. Što je donijela ta vijest iz Rima? Što je to značilo za Požegu? Dođite i poslušajte. Odgovore daje Dramska družina Katoličke gimnazije. Imam i kako ste krenuli. Aha. Kako to napisali što ima? Dramska družina Katoličke gimnazije. Je li to bilo bolje? Desno je gima. Euharistis. Ne. Pozdrav. Pozdrav. Ne, ne valja. Prekid.